Svaki važan trenutak u životu zahtjeva prigodno i dostojanstveno obilježavanje, a kada je riječ o organizaciji i ispraćaju dragih nam osoba na onozemaljski svijet, često se zbog osobne boli ne možemo snaći. Ovisno o običaju na koji će se otpratiti pokojnika, za pogreb je potrebno organizirati mnogo stvari kojih često nismo ni svjesni. Potrebno je osigurati primarne stvari kao što su obavijest u tisku i prijevoz pokojnika u rodno mjesto, bilo da se radi o Hrvatskoj ili o prijevozu u strane zemlje. Potrebno je i odabrati vijence i aranžmane za lijes i grobnicu, koji su još prikladniji kada su izrađeni baš prema željama osoba najbližih pokojniku. U tim teškim trenucima često se dešava da je ljudima potrebna pomoć, bilo pri pisanju, ali i pri čitanju oproštajnog govora. Da bi ispraćaj izgledao svečano, na sam dan pogreba potrebno je organizirati misu zadušnicu, limenu glazbu, pjevački zbor i foto ili video dokumentaciju. Upravo u tim trenucima možete se osloniti na stručnu agenciju Pokop, koja će vam organizirati prijevoz, cvijeće, papirologiju, misu i dati vam savjete za sve ostale detalje vezane uz smrt i pokop. U Agenciji za pogrebne usluge Pokop naići ćete na riječi sućuti, staloženost i primjerenu hitnost u izvršavanju svih usluga 24 sata dnevno. Dopustite im da vam olakšaju najteže trenutke i vašim najmilijima osiguraju dostojan ispraćaj.